Osobna iskaz se nađe ime grada. To je mjesto u kojemu možeš glasat sada. U vrijeme izbora, ako si u drugom mjestu, studiraš, radiš ili si u inozemstvu, u svog grada, u uredu za opću upravu, u upisu birača, ti zatraži potvrdu. Do 10. studenoga pošalji je uredu gdje želiš glasati, u hrvatskom gradu. A u inozemstvu ti ponesi potvrdu i tamo ju predaj biračkom odboru, u veleposlanstvu ili konzulatu u kojem ćeš dati glas svojem kandidatu. I opet! Samo za one koji žive vani, u veleposlanstvima i konzulatima možete provjeriti kako svoj glas dati i da li se morate registrirati. Zapamti, rok je 10. studeni, tri put uprava, točka, uprava HR. A točka? A do subote 10. studenoga svoje podatke u popisu birača možete provjeriti ili izmijeniti ukoliko su netočni. Nazovite svoj ured državne uprave ili posjetite www.uprava.hr. Neka se glas građana čuje.